da kažem da je ova današnja izložba po drugi puta kod nas je priličena prigodom obilježavanja dana općine Blagdana Svete Mikleuš, Blagdana Svete Terezije. Pa ja Sanji čestitam na njezinim radovima, a vama se zahvaljujem što ste došli veličati ovu današnju promociju slika, prirez. Zahvaljujem načelniku. Sada bih vas sve, poštovane dame i gospodo i dragi uzvanici, pozdravila. Veliki slikar Vincent van Gogh jednom je prilikom izjavio da je načiniti jednu sliku isto tako teško i otkriti kao dijamant. A dijamanti su dragocjeni, oni uvijek zaokupljaju pažnju i potiču osjećaje. Nakon moje prve retrospektivne izložbe prošle godine, potaknuta pozitivnim komentarima, odlučila sam se i ove godine predstaviti vam ostvarenje koje je izašlo iz mog lista, moje dijamante. Kako je umjetničko slikarstvo oduvijek bilo odraz unutrašnjosti slikara, njegovih osjećaja i duha, kako onoga u njemu, tako i onoga koji ga okružuje. Tako sam i ja na ovogodišnjoj izložbi iznijela svoje asocijacije na duh vremena kojim se svi ponosimo, a koji kao da iščezava iz naše svakodnevnice. Glavni motivi većine slika su konji. Konji su plemenite životinje. Vječna inspiracija, njemu se zbog njegova zanosa prilazi sa strahopoštovanjem, s njim se naš čovjek rađao, odrastao, radio, vjenčavao i pozdravljao sa ovim svijetom. Sljedeće teme su neiscrpna priroda, naše slavonske ravne, naš papuk, gora koja pamti more, narodni običaji i nošnje kao ukras nepreglednih ravnica, a poneka slika je i daleki pogled na more, na njihovu silinu, ljepotu, valova koji mogu biti i odraz našeg unutarnjeg stanja, često uzburkanog u potrazi za smirajem mirne ruke. Sveti Ivan Pavao II, kojeg ćete također zateći u šetnji jednom slikom, u svom pismu umjetnicima je rekao: umjetnik je uvijek u traženju skrivenog smisla stvari, njegova je muka pokušaj izricanja svijeta neizrecivoga. U tim mislima otvaram ovu izložbu. Hvala. Sada bih pozdravila gospođu Svjetlanu Mojseš, koja će pročitati par pjesama od pjesnika Darka Balaša i djevojčicu našu Tenu Mariju Grajner, učenicu osnovne škole Mikleuš, 4. razred. Kad sve drugo pođe po zlu, ne brini, spavaj, ja bit ću tu. Kad te jednom izdaju svi, u tami na svjetlo, trajemo mi. Kad te putevi odvedu daleko, spokojna budi, jer čeka te neko. Ako nas razdvoje pustinje tame, sigurna budi, samo pomisli na me. Ja čuću ti dušu duboko unutra, ne brini, spavaj, mirno do jutra. Ratnik s dušom se ne predaje lako, ja živim ljubav, stvoren sam tako. U besmislu zlobe ja imam tebe, bez ljubavi ne znam, predajem sebe. Čuvam tu iskru što duše spaja, ne dam je nikom do samog kraja. Kad anđeli nestanu čuvari, ja čuvam osmijeh, onaj tvoj stari. Kada te nevolje pritisnu k dnu, ne brini, spavaj, ja bit ću tu. Dođe to s prvim jesenjim mrazom, neki miris lipe i posjećenog klasja. Pođem davno znanom i stazom, kroz krošnje sunce sjećanjem zasja. Još jedno ljeto dadoh životu, ljubavi vrele čarobne noći. Jesen odsvira tu nostalgije notu, sve što započne jedno mora i proći. Eh, valjda to tako mora biti, kad nakon svadbe utihnu svirači. Do proljeća negdje će u srcu se skriti i pustiti nebu neka se smrači. Putujem polako. Ukradem zlačanu zraku, neka me prati kroz tišine. Znam, svjetlo se rađa u najcrnjem mraku i strpljivo čeka,
nek jesen mine. Neka me nose bile daleko na vrhove planina, jer moja je duša ptica što beskraju leti, ljubav što caruje nebom od davnina. Kad je među oblacima, čovjek sebe se sjeti, kako je rođen da putuje, mašta i voli, dosegne zvijezde, zagrli dušom sunčana jutra. Pođi sa mnom, u visini nema boli, dotaknimo se srcem za neka bolja sutra. Ljubavi, čuješ li pjesmu u slapu što teče, taj šum što svakom životu poruku nosi? Slušam taj šapat i sjetim se što mudrac mi reče. Čovjek jedino živi s vjetrom u kosi. Plovim iz rijeke, spuštam se niz planine i živim. Daj mi ruku, neka nas bujica k vječnosti ponese. Slijedi putokaz od snova, ne možeš putem krivim. Pusti nek trajemo, pusti nek čuda se dese.